Početak godine za pripadnike javne vatrogasne postrojbe prošao je gotovo idilično, no svemu što je lijepo brzo dođe kraj, u ovome slučaju zbog požara otvorenog prostora. Što se tiče požara otvorenog prostora, javna vatrogasna postrojba, najveći broj takvih požara broji znači krajem zime i početkom proljeća u mjesecima veljači, ožujku i travnju. Znači kada naši sugrađani izlaze na svoja polja, njive, vrtove i pale biljni otpad, odnosno suhu travu i korov koji se preko zime osušio, i tada nam broj požara otvorenog prostora znatno poraste. Naime, iako zabrane paljenja osušenog rastinja nema, građani vatru često podcjenjuju, a ovih dana se iznimno lako širi zbog vjetrovitog vremena. Ipak situacija nije ni izbliza teška kao primjerice 2012. To se tiče prošle godine, broj takvih požara je bio znatno smanjen. Imali smo svega 29 požara otvorenog prostora, kao i pretprošle godine kada smo imali 31 požar otvorenog prostora. Kao što smo već i prije razgovarali, sve to uzrokovano vremenskim prilikama. Dok recimo 2012. godine smo imali 184 požara otvorenog prostora. Također, tijekom ovog mjeseca ožujka, od početka mjeseca javna vatrogasna postrojba već broji 12 požara otvorenog prostora. Treba naglasiti kako su za izazivanje požara predviđene i visoke kazne koje se kreću do čak 150.000 kuna. Stoga svakako budite oprezni, no ne samo zbog novca, već što je daleko važnije, opasnosti po život. Apeliramo na naše sugrađane, znači da vode računa kad spaljuju taj biljni otpad, da to rade za vrijeme mirnog vremena, da to nikako ne rade starije i slabo pokretne osobe. Također da se na mjestu gdje spaljuje taj otpad, da se osiguraju sredstva za gašenje i da se osigura dovoljan broj ljudi, znači koji bi takav požar mogli ugasiti. Treba i voditi računa da se ne spaljuju velike količine biljnog otpada odjednom, jer se tako znatno smanjuje mogućnost da vatra izmakne kontroli.